Trojica u trnju. Priča o nestanku, tragovima i prijateljstvu. Bio je to jedan običan dan. 3 dječaka se igraju i jedan od njih mora otići kod bake nahraniti životinje, ali potom misteriozno nestaje. Vrijeme prolazi, on se ne javlja, svi se brinu, plaču, pitaju se je li on uopće živ. Ostala 2 prijatelja ga traže, ali ponegdje nađu nekakav trag. Moraju biti vrlo mudri i snalažljivi kako bi ih protumačili. Susreću se s mnogim preprekama, uključujući jednog strašnog čovjeka, ali hoće li biti dovoljno hrabri da se suoče s njima? Ako želite saznati odgovore na ova pitanja, imate ih u romanu Trojica u trnju.